Svakodnevni izgredi terorističkih skupina iz istočnog Mostara imaju za cilj izazvati sukob s Hrvatima i na taj način stvoriti uvjete za otpočinjanje ofenzive muslimanske vojske na Stolac i Neum. Cilj nije ostvaren ne samo za Mostar, već i cijelu dolinu Neretve i izlazak na more. Međutim, pitanje je jesu li pravilne zaključke izvukli, ne isti pojedinci, ali ljudi iz istih stožera, s istim ideološkim i političkim koncepcijama, iz vojne operacije poduzete u ljeto 1993. godine, kojoj je cilj bio isti za uzimanje doline Neretve i izlazak na more. Sve veće nezadovoljstvo načinom zaživljavanja federacije s Hrvatima, gdje muslimanski pristup nema velike šanse za realizaciju, sve više učvršćuje uvjerenje da se mora i vojno pokušati još jednom. Muslimanski stratezi sačinili su pomnu analizu propale avanture armije Bosne i Hercegovine, koja je doživjela brodolom na brdima sjeverno od Mostara, na brdu Hum te na Dubarskoj visoravni. Razrada planova u vojnim kabinetima je pri kraju, napominjući da se u javnosti preko medija priprema politička klima za njegovu realizaciju. Uvrede i prijetnje Hrvatima iz Stoce i Hrvatima koji u Stocu žive kao prognanici Srednje Bosne svojim sadržajem jasno daju do znanja što planiraju oni koji instruiraju sudionike čestih obilazaka Stoca. Tako se može čuti da će Hrvati ubrzo morati napustiti Stolac, a ako neće da će svi biti poklani, da će ih sve zbrisati s toga prostora i ne samo s tog prostora, već sve do mora. Pri realizaciji vojne solucije muslimani se neće libiti ni suradnje sa Srbima iz Istočne Hercegovine. Sastanci sa srpskim vojnim i političkim vođama iz Istočne Hercegovine, na kojima je sudjelovala i Fatima Leho i Sefkija Džiho alija Alikadić drugi, nisu se mogli sakriti od hrvatskih obavještajnih centara, kao ni njihovo mjesto održavanja, teme razgovora, konkretni dogovori itd. Cilj ovih razgovora nije više kao u ratu samo vojna pomoć, kupovina naoružanja i streljiva, već i kupovina teritorija. Tako sada muslimansko rukovodstvo nastoji od Srba otkupiti prostore bivše mjesne zajednice Brštanik i Dabrica, područje sjeverno od Stoca, ranije naseljeno Hrvatima, a u ratu okupirano i u Daytonu dodijeljeno Republici Srpskoj. Toliko o političkim temama. Svjetska banka za obnovu i razvoj donirala je danas određenu sumu novca Mostarskom centru za socijalni rad. Taj će novac uskoro biti raspodijeljen socijalno najugroženijim žiteljima Mostara.